Odavanjem počasti svima onima koji su dali život za slobodu na Brajićima, obilježen je i ovaj 18. jul, kada je na Brajićima 1941. godine uništen prvi tenk u narodno-oslobodilačkoj borbi. Ovo je dan kada se mještani Brajića okupljaju i slave hrabrost svojih očeva, djedova i pradjedova. Ovo je dan koji tradicionalno obilježavamo i sjećamo se na sve one koji su dali živote za našu slobodu i utkali u naše vene o ljubav prema našoj domovini, prema našem narodu i prema slobodi. 18. jula 1941. godine su rodoljubi sela Brajića jedan od prvih organizovanih ćelija Saveza komunističke partije organizovano napravila ustanak i tada 18. jula zarobila, odnosno uništila prvi tenk u narodnooslobodilačkoj borbi. U toj borbi Brajići zajedno sa rodoljubima iz okolnih plemena i sela su napravili jedno veliko junaštvo i pokazali kako treba voljeti, kao što sam rekao, i svoju zemlju, svoje mjesto i svoj narod. Tih dana 41. godine širom naše Crne Gore hrabri Crnogorci su se latili oružja i pokazali što je hrabrost, kako se neprijatelju, tako i budućim generacijama. I zato imamo obavezu da ih se prisjećamo sa poštovanjem i slijedimo njihova djela. Prema riječima Milenka Medigovića, borci na Brajićima su započeli slobodarsku nit u narodno-oslobodilačkoj borbi i podigli hrabrost na pijedestal ljudskih vrijednosti.